Dragi učenici, poštovani roditelji i gosti, drage kolegice i kolege, dobrodošli na susret povodom dana Osnovne škole Ivan Goran Kovačić iz Slavonskog Broda. Susret koji je u znaku 90-godišnjice pohađanja nastave u ovoj zgradi koja je izgrađena 1923. godine. Pa smijemo i aplaudirati malo ovoj 90-godišnjici i svima onima koji su bili tih 90 godina, ovdje pa i na nastavi. Poštovani gosti iz državne uprave, upravnih odjela grada i županije, gradskih osnovnih škola, poštovani članovi školskog odbora, vijeća roditelja, dragi roditelji, prijatelji, vanjski suradnici, dragi učitelji u mirovini i svi zapravo ostali, ako vas eventualno nisam spomenuo, htio bih vas pozdraviti i izraziti zadovoljstvo u ime svih učenika i zaposlenika škole što ste prihvatili ovaj naš poziv i svojim dolaskom uveličali obilježavanje ovog dana. Ne bih bio jako dug, ja ću samo jednom rečenicom reći da prenosim čestitke prigodom dana škole i ostalih gradskih škola, upravnih odjela grada i županije i pojedinaca koji nisu mogli bi ovdje danas nazočiti, ali nas pozdravljaju i čestitaju nam dan škole. Ali koristim i ovu priliku da čestitam svim učenicima i učiteljima naše škole, naravno, na ostvarenju i na ostvarenim zapravo rezultatima u natjecanjima i smotrama ove 2014. godine, smotrama i natjecanjima učenika Osnovne škole Republike Hrvatske. Ti rezultata ima jako puno i oni su otprilike na onoj razini koju smo mi do sada postizali, ali ja bih istaknuo evo samo 3 recimo koja su najznačajnija i nekako se i sami među tim ostalim vrlo uspješnim rezultatima ističu. To su svakako rezultati iz hrvatskog jezika koji su postigli učenici naše škole na županijskom natjecanju pod vodstvom svojih mentorica, učiteljica profesorice Marije Matić i profesorice Ine Babić,
naši učenici su osvojili 2 prva i 1 treće mjesto na županijskom natjecanju. Također i na natjecanju, na smotri Lidrano, naši učenici su osvojili 2 prva i 1 treće mjesto pod vodstvom mentorice profesorice Marije Matić i oni u ponedjeljak putuju na državnu smotru Lidrano. I želimo sretan put. Zatim, ove godine su učenici posebno se iskazali na natjecanju iz biologije. U kategoriji učenika 7. i 8. razreda su naši učenici pod vodstvom mentorice profesorice Ivane Bešić osvojili 1. mjesto, 2 druga i 2 treća mjesta. Malo je neskromno, ali moram reći da samo nisu, i to bilo lakše reći, nisu samo osvojili 1 prvo mjesto, ovo sve ostalo jesu. Ja im čestitam. I nešto što je već konstanta, pa mislim 4, možda i 5. godinu, to je naše sportsko društvo, koje je i ove godine proglašeno najuspješnijim županijskim športskim školskim društvom na razini županije i grada. Samo za razliku od ranijih godina, smijete aplaudirati, ja im isto čestitam. Ove godine smo, moram reći, i čestitati našoj bratskoj školi Dragutin Tadijanović i ravnateljici Ani, koja je ovdje Vlagović, koji su i dio zapravo nas, jer smo s njima zapravo podijelili ovo prvo mjesto na razini županije i grada, pa čestitamo, dakle, i svim učenicima i učiteljima naše bratske škole Dragutin Tadijanović. Zamislite kakva bi to sportska sila bila da smo ostali zajedno. Dakako, mi smo bili još i prvih i drugih i trećih mjesta na županijskim natjecanjima i o svemu tome možete više pročitati ili ćete više moći pročitati jer su ta natjecanja još neka i u tijeku na web stranicama naše škole, na Facebook grupama osnovne škole Ivan Goran Kovačić, na oglasnim ovim našim panovima u školi i svakako vi roditelji u razgovoru sa vašim učenicima. Ali sve učenike koji su osvojili 1., 2., 3. mjesto na županijskoj razini i koji će osvojiti eventualno nekakav plasman na državnoj razini natjecanja, mi ćemo nagraditi kao škola na kraju nastavne godine na našoj tradicionalnoj oproštajnoj svečanosti, oproštaju od učenika 8. razreda ove generacije. I ja vas evo sada i pozivam, pogotovo vas roditelji 8. razreda, pridružite nam se na toj svečanosti. Ona će biti u zadnjem tjednu sigurno nastave, točno kada bit ćete obavješteni na vrijeme. Ovo nije po programu, ovaj plač, ali je vrlo zanimljiv. Evo dopustite mi da zahvalim zapravo svim vama, prvenstveno roditeljima, a onda i ustanovama i predstavnicima ustanova, udrugama, vanjskim suradnicima na svoj dosadašnjoj suradnji i podršci i naravno na ukazanom povjerenju koje ste nam prikazali. Ja bih se htio zahvaliti svim izvođačima, našim učenicima i njihovim mentorima, kao i tehničkom osoblju i svim ostalim zaposlenicima koji su sudjelovali u pripremi ovog današnjeg programa i ostalih aktivnosti, jer ovaj program nije jedina aktivnost koju obilježavamo dan naše škole. Dakle, želim zahvaliti na svemu tome u tijeku pripreme, ali i onome što ćete malo kasnije vidjeti u izvedbi današnje priredbe. Evo, dopustite mi da sada posebno pozdravim i našeg zamjenika gradonačelnika, profesora Hrvoja Andrića, koji je ovdje sa nama, predstavnika našeg grada osnivača i gospođi Vesni Blumenšaj i našem gradonačelniku, za kojeg bi ja istakao za one koji ne znaju, to je tako naš učitelj. Meni zapravo ostaje još jedino da vas pozovem na ovaj ples, kako je gospođa Vesna rekla, i zapravo da vas pozovem u ovaj naš šareni svijet osnovne škole Ivan Goran Kovačić. Ja se nadam da ćete uživati zajedno sa mnom. Hvala vam lijepo. Ma, stani, kamo si krenuo? Hajde najaviti program za dan škole. Ma, stani, pa ne možeš ga najaviti sam.
a u ostalom ne znaš ni koje su točke u programu, a ti bi najavljivao. Nemam točke, pa to nije nikakav problem, samo uzmem papir i čitam. Dobro, hajde, najavi program. Nemamo programa, to nije ništa komplicirano. Žene uvijek prave probleme tamo gdje ih ne treba biti. Nemamo programa, dragi naši i ove godine pripremili smo vam raznovrstan program povodom dana škole, bit će plesa, pjesme, igre, recitacija. Žene, jel? Ništa ne možete bez nas. Ajde, molim te, makni se i tako. Za početak, pogledajte i poslušajte recitaciju pjesme. Pjesmu koju je napisao naš nekadašnji učenik i koju je posvetio Ivanu Goranu Kovačiću, a koju će nam danas krasnosloviti Ana Ereš, učenica 4. A razreda. Pjesmu posvećenu Ivanu Goranu Kovačiću napisao je naš bivši učenik. Da. To nisam znao. Šta ti ne znaš? No dobro, nećemo sada o tome. Poslije recitacije slijedi dokumentarni film naših prvih 90 koji su pripremili Marko Franceski i Lorena Aničić iz 7. A razreda. Ševina Tužaljka, Goranov prvi objavljeni književni rad, koju će nam krasnosloviti Ema Plavšić iz 4. A, a najsvjetlija pjesma Josipa Prudeusa, koju će nam krasnosloviti Borna Hrkač, učenik 5. A i plesna koreografija uz pjesmu Mamma Mia, koju će nam odplesati učenici 2. B i 3. B razreda. To sam mogao i ja. Da, vidjeli smo. A što će biti prikazano u filmu? Će biti akcija, neki ljubić? A dobro, zar ti nisi slušao najavu? Film je o školi. Posvećen je 90. godišnjice zgrade u kojoj se nalazimo. Naravno, ajde po školi. Pjesma. Ivane, ti si izabran da vazda nosiš ime ove škole, a ja, mali čovjek u srcu, nosim pjesme tvoje. Gorane, ti voliš svoj zavičaj, običaje, rodni kraj, a njega opisuješ kao najljepši doživljaj. Kralju škole ove, oduvijek te đaci vole, vazda slave tvoj rođendan, a ja ti pjesmu dajem na dar, čuvam je u duši i poslije pjesme ove postaću pjesnik zore. Ševina Tužaljka. Seosko zvonce zvoni zdravo Mario. Tihi se titraj zvonca oglasiva u šumici. Nedaleko u grmu prati ga tužna večernja pjesma Ševe. Zamuknuo je pobožni zvuk zvona, a Ševa pjeva i pjeva. Tužno, neutješljivo, bolno. Tamna je noć. Sve je mrtvo, obavljeno. Tek nešto prhne kraj mene i nestane u tamne noći. Nisam više čuo pjev Ševe. Znatižena pođem sutra u šumicu. Razgrnem ladice grma iz kojeg izleti ona ista tužna Ševa. Progrčim bliže, bacim pogled na tlo. Zastao mi tak. Na podu je ležalo gnjezdo, a okolo malene poklone ptičice. Sada sam razumio žalosnu pjesmu Ševe. Get me now.
Brudeus, najsvjetlija pjesma. Sva sunca i sve zvijezde, što nebom jezde, pa mjesec pun, nikako se, umova slama ili mliječni put. Sve palim redom, kradem im sjaj, od svjetla već se pjesmi nazire kraj. No još ću staviti reflektor, svijeće, baklje i krijesnice, grozdove žarulja pričvrstiti na žice, pa s druge strane svijetle dane, svijetlu budućnost, svijetle trenutke, svijetle stranice i na kraju presvijetle krajice. Ako u pjesmi imam imalo tame, dodajte oči svoje mame. Pa, Dobra, ajde, kakav bi program trebao biti? program bi trebao biti vesel, zanimljiv, prpošan. Trebao biti otkačen. Treba imati zgode, naše nezgode i zgode i život iz naše škole. Pa, da prikazujemo tebe, Petre, bilo bi nezgoda. Sada pretjeruješ, a da ne ubacimo malo drama. Jesi ti rekao starcima za jedincu iz povijesti matematike? Ne, zašto? Pa kad im kažeš, imat ćeš dramu. A sad pogledaj se nam ove sljedeće točke. Ajde, Imamo pružite dlan, recitaciju koju izvode Emanuel Pavlović i Niko Kristijan iz 1. A. Zatim će nam zbor otpjevati kapsol, a poslije toga pogledat ćemo igrokaz Ploča i kreda koju će nam izvesti Filip Pejić i Krešimir Daković iz 2. A. I tradicijske igre koje će nam odigrati učenici 3. A. razreda. Što je ovo đače i da sam ja učiteljica? Đača je scenska igra koju će nam prikazati učenici Laura Lamešić, Mateja Škedro, Korina Hećimović, Melita Petrović i Lara Jozić iz 4. B. A da sam ja učiteljica, pjesma je Dragutina Tadijanovića koju će nam prosloviti Ivan Petrović iz 4. B. Dobro, vidjet ćemo kako. Pružite djeco dlan, evo vam dajem dan. Sada dignite ruke prema suncu, stisnite šake, vrijedi za djevojčice i dječake. Znate li što imate unutra? Svoje sutra. Ne otvarajte šake, ne budite nagli, može sutra da vam odmakne. Jeste li ih dobro stisli? Što dalje svatko neka misli. I got my tickets for a long way round, 2 bottle whiskey for the way, and I sure would like some sweet company, and I'm leaving tomorrow, what you say, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone, you're gonna miss me by my hair, you're gonna miss me everywhere, oh, you're gonna miss me when I'm gone. Take you for a long way around, one of the prettiest of views. It's got mountains, it's got rivers, it's got sighs to give you shivers, but I'm sure it will be prettier with you. When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my talk, you're gonna miss me by my walk, oh. You're gonna miss me when I'm gone. Upravo tako da bi nas
će risati, pobjedit će pločama pisati. Joj, mene joj, od muke me opljeva hladni znoj. Najbolje je odmah pobjeći, tu strašnu sudbinu izbjeći. Mi koji oduvijek u školama stojimo, mi da se tih novotarija bojimo, učionica odvijek naš je dom, ostajemo ovdje svoj na svom. Pravo zboriš, neka se zna, đaci će uvijek redom rado risati, lijepa će slova po ploči pisati. Skupa u slozi mi sada stojimo, ničeg se više ne bojimo. Možda kumelono, opet dan, pošto znak, pošto knjiga, ja ne dam, nisam liku vina, ti si kume svi. Opet dan, pošto znak, pošto knjiga, ja ne dam, nisam liku vina, ti si kume svinja. Izgubila maramicu, mama će me karati, šilom će me šarati, koje nađe nek mi vrati, poljuba ću dati. Izgubila maramicu, mama će me karati, šilom će me šarati, koje nađe nek mi vrati, poljuba ću dati. Mučak, mučak, ko je mili, ko je dragi, sastajte se vi. Ko je mili, ko je dragi, grlite se vi. Ko je mili, ko je dragi, ljubite se vi. Ko je mili, ko je dragi, rastajte se vi. Sad se vidi, sad se zna, ko se kome dopada. Sad se vidi, sad se zna, ko se kome dopada. Ko je mili, ko je dragi, rastajte se vi. Ko je mili, ko je dragi, grlite se vi. Ko je mili, ko je dragi, ljubite se vi. Ko je mili, ko je dragi, rastajte se vi. Sad se vidi, sad se zna, ko se kome dopada. Sad se vidi, sad se zna, ko se kome dopada. Đače uči, kraj prozora sjedi, sunce zlatno u đaka gledi. Sad je doba da se igra skače, hodit meni milo moj đače. Đače kliče, meni hitna nije, čekaj sunce da naučim prije. Đače piše, kroz prozor ne gledi, a na grani mala ptica sjedi, pa mu pjeva da ga malko jedi. Sad je doba da se igra skače, hodi k meni milo moj đače. Đače kliče, meni hitna nije, čekaj ptico da naučim prije. Đače sjedi i u knjigu gledi, zlatna kruška u sobu uviri, slatki miris svoga ploda širi. Sad je doba da se igra skače, hodi k meni milo moje đače. Đače kliče, meni hitna nije, čekaj kruško da naučim prije. A kad knjigu proučilo đače, knjigu sklapa i na noge skače. Tko me zvao? Tko me k sebi htio? Dolazim vam jer sam naučila. Sunošce se đako smijehuje,
kruška mu slatki plod daruje. Ja učiteljica. Između stasaka dvorišne školske odrade. Gledam vojsku kako ide u korak. Sveta sjajna žuta u suncu blista. Sviraju trublje, žute sjajne svinjice. Udara bubanj i žuti poklopci. Prolazi banda na bijel sofici. Ej, da se smijem popet na ogradu. Lako ti je, gospodični učiteljici. Ona dođe ranije nego obično. Visoko stane na školske stube i vidi sve. Rano dođe da nama bandu ne da gledati. A ja da sam učiteljica, pustio bi djecu pred školu. Gledajte, djeca, a poslije ćete sjesti u okrug i svaki će pričati što je vidio. A naša učiteljica da samo rekne odozgo, u razred, koji prvi čuje glasno zavikne, u razred, i svi odmah trčimo, kao da nas čeka med, a ne računica. Svima bi nam bilo bolje da sam ja učiteljica. Pa točke programa, jesu li ti se svidjela? Stvarno te zanima što ja mislim? Da. Da sam ja učiteljica, naredio bih ti da napraviš potpuno drugačiji program. Pa što sad ne valja? Pa rekao sam ti, program treba biti zabavan, trebaš dodati malo ljubavi, malo drame, tu ne možeš pogriješiti. Lako je tebi kritizirati, ti ko da živiš u bajci. Ne živim u bajci, ali vidiš, dala si mi dobru ideju. Koju? Šarenilo, bajke, ljubav, to nam treba. Nije mi jasno, što bi ti htio, ljubav? Dobro, pa je se to. Romeo! O, Romeo! Zašto si Romeo? Ja slušam još ili da odgovorim? Eto, što misliš? Što mislim? Pa mislim da bi trebala potražiti pomoć. Liječničku pomoć. Molim, zašto? Što je tebi? Nisam ja Romeo. Pa normalno da nisi Romeo neznalice. Pa ti stvarno nemaš pojma ni o čemu. To je bio ulomak iz drame, iz lektire Williama Shakespearea, Romeo i Julija, koju ti vidim još nisi ni tipno. Aha, a ja mislim da ti zbog nervoze i zbog previše učenja si otišla malo fiu. Znaš šta, ti si fiu. I kad si već tako pametan i baš ti se ništa ne sviđa, hajde onda ti odglumi ili izrecitiraj nešto. Nešto iz neke knjige. Pa naravno, nego. Ne. To ti nije za mene. Vidiš, ja, za razliku od tebe, mogu ispričati jedan vic, kao recimo. Pita tata Ivicu koju je ocjenu dobio u školi. Ivica kaže 1. Tata pita zašto jedinicu? Ivica kaže jer nema niže ocjene na svijetu. Samo malo, to je vic ili si ti prepričao svoju situaciju kad dođeš kući iz škola? Ne moraš biti zajedljiva, ali ljubomorna zato što ti ne znaš pričat viceve. A znaš ti što? Sljedeće godine fino ti pripremi program za dan škole pa prikazuj šta god želiš jer ovogodišnji je završen. O, to ti samo misliš. No, o čemu ti pričaš? A o sljedećim točkama, ja sam znao da će tvoj program biti velika dosada. Toga sam dodao neke svoje točke. Evo, dođi vidi. Najprije ćemo pogledati Šareni svijet, recitaciju koju će krasosloviti Lucija Letica, Eva Mić, Petra Ćurić iz Broga, pa plesnu koreografiju Grease Lightning koju će nam otplesati učenici 5A i 5B razreda. Zatim ćemo poslušati dijalog o zaljubljenosti, Otac i sin, koji će nam izvesti Filip Vuković i Ivan Petrović iz 4B, pa ljubavnu pjesmu La Musica di Notte, koju će nam otpjevati zbor. A zatim, ovo je super, igrokaz Ivica i Marica na engleskom jeziku u kojem sudjeluju Ema Plavšić, Paola Đaković, Ante Kešerac iz 4A i Luka Butković, Borna Odobašić, Borna Ditrih, Filip Bukvić, Josip Šapina, Laura Lamešić, Ian Lončarić iz 4B i plesna koreografija uz pjesmu Kad bi svi, koju će nam izvesti učenici 1. i 1. Dobro, jesi li završio? Jesam. Napokon. Hajde, idemo, da vidimo kako to izgleda.
Šareni svijet. Moj svijet je šaren, moj svijet je šaren. Moje sunce je zlatno, moj mjesec je srebrn. Moje nebo je plavo, moje ruže su crvene, moja šuma je zelena, moja zemlja je smeđa, a moji oblaci su bijeli. Moji slonovi su sivi, moja noć je crna. Moj svijet je lijep, moje ptice su slabašne, moja brda su moćna, moje more je neizmjerno poput broja mojih riba i zrnaca pijeska mojih žalova. Moji dvorci su divni, moji vulkani su duboki, moji vodoskoci blistaju u mom jutarnjem svjetlu. Moj svijet, moj cijeli šaren, lijepi, veliki svijet, htjela bih ti darovati. It's automatic. It's systematic. It's hydromatic. Why, it's greased lightning. It's a forehead lifted with some more water, yeah. Fuel injection, cut up and chrome, and they're out, yeah. Get the full speed on the turbo, never waiting at the door. You know that ain't shit, never get lots of it's lightning. It's lightning, go up the quarter mile. Go, it's lightning, you're closer to the left drive. Cross the green, the chicks are green. It's lightning. We'll get some French tail, that's a 30-inch games, oh yeah. I'm coming with the damage for the new, but the trains, oh yeah. With the pistols, guns, and shots, you know the rocks, you know that I'm the back, she's a real pussy, it's lightning. It's lightning, osvojiti nijednu curicu, sine. Pa tko je još vidio da bi neka cura pala na zaljepljenu žvaku na trapezi? Ali to još nije sve. Zalijepio sam žvaku i na njezino kućno dvorce. Dolje kraj parlafona, tamo gdje stane, izbrisao. Strašno do bola. Ti si, sine, kriminalac.
Pa što će ljudi reći? Znaš li da svatko riše svoj obraz, a kakav će biti tvoj samo Bog zna. Ali ni to još nije sve. Onda sam još iskrivljenim rukopisom napisao Mirti. Debelasti i pjegice imaš, kosa ti je žuta kao slama. Parfem ti je živa truleš, teško će te udat mama. Grozno, sve gore od gore si. Pa si li ti uopće normalan? Ta jedna djevojčica, ta Mirta, ona sada ima svako pravo, a i dužnost izopćiti te iz društva i takve dokaze protiv tebe. Čuj tapa, nemoj tako, ja sam uz pjesmicu ostavio i pomor, a na papiru sam nacrtao veliko srce. Ma sve je to bez veze. Ona ipak ne zna koja je to budala pisala jer si srećom istrivio ruku. Mislim da znam. Znam, pa kako to misliš da znam? Pa evo, čitaj. Glava ti je lukovica, mozak ti je prokolica, šale su ti nastrane, ali inače si okej, Mirta. Ma gle ti ovo, ma neka sam vrtno strašila, ali sine, izgleda da ti je upalilo. I vidi samo koliko je nacrtanih zrdašaca nakrcala na papir. I daš mi onda 20-30 kuna, odveo bih Mirtu na kolače, pristao me. Ma evo ti 50, pa je vodi i u kino. Upak ti sine, tako više nećeš naći. Cvijeće, lijepa knjiga, to da, tako se osvajaju djevojčice. Huligan mi nećeš više biti, ni tamo neki mafijaš, što ja znam su pravi. A ko ti je taj? Nije važno, ali nećeš biti kao on dok sam ja živ. Dobro, idem. Idi i pamet u glavu. Honey, young girls, where are you? In a minute. Girls, here now. Okay, here we are. Here's the money for new school shoes. Don't buy anything silly. Hansel, take care of your sisters. But Mom, No buts.
Girls, listen to your brother. But Mom, Come on, let's go. and be careful. H2 at shopping center. Here we are. I like the shopping center. Look, iPhone 8. Don't be silly. I'm serious. We need to buy shoes. Hello. Let's just have one. Okay. Girls, late. Act 3. Hello, children. Do you have your iPhone 9? Of course, here they are. Wow. Ah! What are you going to do with us? For money, of course. You two will watch them. Hey, you! Hit me! What are you two girls doing? You girls are in big trouble now. No, you're down, Mr. Policeman. You are okay? Yes, maybe. No. Children! Mommy! Hello, children. I'm Steve Jobs. Thank you for helping us catch the bad people. Here are a new iPhone 100 as a reward. Oh, thank you! Da kaže svi, mnogo je milo jer su za svud. Dosta se vino na svijetu bez, loše je vino, sad dobro će biti. Hajde! Svi ljudi na svijetu baš kao sva, djeca na svijetu, kakvi svi. Ljudi na svijetu odlučili to. Djeco, kako bi bilo da znate, kako bi skočile plate, svako bi živio svoj vlastni san. I ne bi tad bilo ni rata, a to je san. Dali bi mu brata i sav bi strah, skinuli s vrata jer bio bi mir. Premda ne odobravam način na koji si to učinio, sviđa mi se program.
Eto, jesi li zadovoljan? Možemo li se sada odjaviti? Pa, ne još. Pitanje za tebe, jesi li sretna? Ma što sad izvodiš? Jesi li sretna i zadovoljna ovim programom? Jesam. Da, sviđa mi se program i sretna sam. Dobro, sad možemo ići. Zanimljivo, a da se prije pozdravimo nego što odemo. Da, oprostite. Doviđenja! Doviđenja i budite sretni. Pa.